Riječki glazbenik Zvonimir Radišić na Trsatskim zidinama uveo je publiku u svoju jazz priču prvim glazbenim albumom New Horizons. Pa oduševljen sam, stvarno nisam očekivao ovoliko ljudi, ovoliko poznatih lica i prijatelja i ljudi koji nisam dugo vidio. Predivan ambijent, stvarno ova Trsatska gradina je čarobna i inspirira, tako da stvarno smo guštali od prve do zadnje note. Zvonimir Radišić trio uz Zvonimira čine i Henri Radanović na kontrabasu te Tonči Grabušić na bubnjevima. Nakon višegodišnjih priprema na albumu je osvanulo 7 autorskih skladbi. Pa svaka od tih skladbi je neki moment, neka iskrica iz mog života, ali dajem svakome za pravo da je sluša i da je nekoga odvede na neko drugo mjesto, tako da uživam u tome sve. Originalni ton albuma ostvaren je suradnjom s članicama Gudačkog kvarteta koja je jazz predstavila na drugačiji, ali suvremen način. Cure Vortex Strings pozna već neko vrijeme, surađivali smo na različitim projektima i došaoši na ideju da probamo napraviti nekakvu simbiozu klasičnog izričaja i tradicionalnog jazza. Sam vidio da to su one, želim s njima to napraviti i baš sam sretan kako je ispalo. Svoje oduševljenje koncertom Zvonimir Radišić trija nisu skrivali ni brojni posjetitelji i ljubitelji ovog glazbenog žanra. Bilo je savršeno, dostojanstveno, evo, nemam riječi, stvarno, odlično. Jednom riječu, zaista odlično. Ovdje je bilo stvarno odlično, dobar ambijent, ljudi, a izvođačima da ne govorim. Pogotovo naš prijatelj od malih nogu, Zvonimir Radišić. Bilo mi je jako ugodna večer i drago mi je za Zvonimirov uspjeh i drago mi je da mu se je toliko ljudi pridružilo u slušanju. Uspješni riječki izvođač s publikom je podijelio priče koje mu skladbe nose, a gradina je prvi puta uživala u njegovim poliritmičnim jazz tonovima.